i ono... Evo, krećemo sa intervjuom sa najmlađima iz Svetog Jakova 2. Neki igraju za Sveti Jakov 1, to su Leon i Adrian. Adrian, opet si donio 6 bodova za našu ekipu. Kako se osjećaš nakon toga? Odlično. Roko, tvoja prva pobjeda u trojici. Osjećam se veoma. Da, ja ne, ali ne ovo. Leone, pusti ti Roka što Roko se ne može 2-3 puta odgovoriti. Kako se ti osjećaš kao član i prve i druge ekipe? Ovo je bila danas uvjerljiva pobjeda i ja mislim da mi možemo nastaviti ovaj niz. Šta nam ti imaš, Luka, za reći nakon dramatičnog kruga? Bilo je napeto sve do kraja i to je to. Bolje pobjede. I tu je najjači Luka Tomić. Šta nam ti imaš za reći, osim da si najjači? Ja mislim da je Roko bio igrač utakmice i da ćemo mi nastaviti ovako s pobjedama.